Na zagrebačkim ulicama održava se noćni cener. 13. put trkači iz Hrvatske, ali i svijeta priređuju pravu sportsku poslasticu. Margareta, jesu li prvi natjecatelji već prošli kroz cilj? Jesu, prvi natjecatelji prošli su ciljnu liniju za nešto manje od 30 minuta i evo i ove godine potvrdili da im ne treba dvorana. Uži centar Zagreba pretvorili su u atletsku stazu dugu 10 km. Od samog starta pa sve do 20 sati i 15 minuta organizirana je privremena regulacija prometa trasom kojom se trči. Organizatori ističu kako je zagrebački noćni cener zaista posebna utrka koja se mora doživjeti i evo mi jesmo ovdje i možemo potvrditi da to je tako. Uz 3000 natjecatelja, što amatera, što profesionalaca, ovdje je i okupljen veliki broj onih koji su došli bodriti svoje favorite. Atmosfera je odlična, okruženje je lijepo, za sve prisutne ovdje organiziran je bogat sadržaj, posjetitelji se mogu fotografirati kako skaču dalje, testirati reflekse, a za natjecatelje, pogotovo one koji su prošli ciljnu liniju, organizirani su i stolovi za masažu. Kao što sam rekla, atmosfera je odlična, bodri se tu i dalje trče natjecatelji, bodri ih se glasno, zdušno i evo nesumnjivo je da će i ove godine u svijet biti poslana jedna lijepa noćna sportska razglednica iz glavnog grada Hrvatske.